Platforma Sigurna okupljanja korak je prema povratku u normalu za organizatore događanja, čije je poslovanje pandemija gotovo u potpunosti paralizirala, ali i posjetitelje željne masovnih okupljanja. Riječ je o alatu koji pomoću provjerenog algoritma procjenjuje rizik događanja i certificira njegovu sigurnost u smislu poštivanja važećih epidemioloških mjera. Mislimo da ovako jedna platforma koja će s jedne strane omogućiti organizatorima zaista da provjere je li sve u skladu s epidemiološkim mjerama, a s druge strane svim posjetiteljima da ipak da neku sigurnost da je taj organizator događanja odradio sve kako bi trebalo da se ipak koliko toliko moguće osjećate sigurno nekom događanju. To je u konačnici ključni cilj platforme. Godišnji promet kreativnih i kulturnih industrija je prije korone na razini Europske unije bio čak 643 milijarde eura, a ta branša je zapošljavala 8 milijuna ljudi. Upravo je taj sektor bio najpogođeniji ovom situacijom i upravo će on, po svemu sudeći, imati najdulji put prema oporavku. Ono što treba naglasiti, što razlikuje Hrvatsku od, možemo reći, svih drugih europskih država, da mi nismo u cijelosti zaustavili i zabranili kulturna događanja. Dakle, naše su institucije bile otvorene, veliki dio događanja se kontinuirano odvijao, osim ona prva dva mjeseca zatvaranja. Naravno, uz ozbiljna ograničenja u broju publike koja su onemogućila posebno odvijanje onih događaja koji uključuju masovnija okupljanja. Vi znate da smo mi već prošle godine započeli naš projekt Jer svirati se mora, koji provodimo zajedno sa Glazbenom unijom, kroz koji sufinanciramo produkcijske troškove. Neki koncerti su se već počeli događati, a i ova aplikacija, ali i ono što planiramo u dogovoru sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo kroz sljedećih nekoliko tjedana je povećavati postupno broj publike. Prilikom izrade platforme i prilagodbe algoritama konzultirani su predstavnici kulturnih i kreativnih industrija. Moramo ponavljati u kojem smo stanju, jer to je svima već jasno i nažalost to kukanje više ne pomaže. Ova aplikacija, ova platforma je jedna od naših, ajmo reći, pokušaja napraviti nešto da bi bilo jasnije, znači, i organizatorima, uopće ljudima koji se bave, znači, generalno eventima i svema, a isto tako i nekakva komunikacija sa stožerom i sve, da bi se napokon uspostavilo možda nekakvi sistem u kojem svi znamo šta da radimo. Pogotovo sada, ajmo reći, sa cjepivom i sa svim što dolazi, znači sad dolazimo u nekakvi prelazni period koji po meni će biti još važniji nego onaj period zatvaranja, jer mnoge zemlje će već moći raditi kao što su najavile, mi se isto prilazimo nekako prema tome, ja se nadam, i tako da će ovo biti vrlo važno za tu neku budućnost. Nositelji platforme su Hrvatska gospodarska komora i Ministarstvo kulture i medija uz partnerstvo Stožera civilne zaštite i Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Cijepljenje je top prioritet i najvažnija aktivnost od javnozdravstvenog interesa. A ono će svakako doprinijeti tome da se možemo slobodnije kretati i cijepljenje je zapravo uz testiranje i uz preboljenje, znate da su to nekakve tri komponente zelene, odnosno COVID putovnice, digitalnog zelenog certifikata. Cijepljenje svakako omogućuje mobilnost, ali ne samo mobilnost, ono je najprije odabir između života i smrti, zatim je to zaštita zdravlja, zatim dovodi do prekida lanaca zaraze i procjepljivanjem omogućujemo upravo ovo, sigurna okupljanja. Trenutno je dovršen testni model platforme s ključnim funkcionalnostima koji se primarno odnosi na okupljanje kulturnog tipa, a model je ponuđen zainteresiranima na uvid kako bi se putem njihovih komentara uvela dodatna poboljšanja.